Rebalansom budžeta u kasu Ministarstva prosvjete slilo se 13, a Ministarstva zdravlja 16 miliona eura. U dijelu opozicije vjeruju da se tim novcem pokrivaju predizborni troškovi ministara iz SDA. Povećavaju se budžeti njihovim resorima, plate nisu skočile, usluga nije poboljšana, ništa se, samo su zaposleni novi ljudi u godini kad su bili predsjednički i za njih mnogo važnije lokalni izbor. Ovih 13,5 miliona eura u potpunosti mogu pokriti sve troškove za izdatke za neto zaradu u iznosu od 576 eura za 1500 zaposlenih. Postavlja se pitanje, ko su ovi zaposleni? Da li su oni već zaposleni? Da li će se tek zaposliti? Praktično od 2012. godine nije došlo do promjene u broju zaposlenih radnika, osim što sam rekao da krajem prošle godine tih negdje više stotina asistenata u nastavi prešlo sa Zavoda za zapošljavanje na budžet Ministarstva prosvjete. Opozicionarima je sporan i zahtjev vlade da se 155.000 eura sa računa Uprave za nekretnine prebaci u budžet predsjednika države. 155.000 za 6 mjeseci za predsjednika države znači 25.000 na mjesečnom nivou. Ako se to upari sa bruto zaradama prosječnim u kabinetu predsjednika države, eto još jedne male nove vlade kod predsjednika države. A ovdje smo ubjeđivani da se to neće desiti. Raspravu je zaključio ministar financija Darko Radunović, koji je uvjeravao da javne financije nisu pred bankrotstvom i da su deficit i javni dug pod kontrolom. Imali smo mi dosta nekih izleta gdje nije dobro procijenjen fiskalni utjecaj. I ti izleti jesu nas dosta koštali i mislim da su opteretili budžet, ali neću zbog atmosfere pominjati gdje ja mislim da je bilo fiskalnih izleta koji možda jesu bili nepotrebni. Tačno je da će 2019. i 2020. biti izvjesno usporavanje, ja to moram da kažem, tako da mi nećemo imati deficit u 2019. 0,9, nego će biti minus 2,9, isto tako neće biti suficit 2020. 4,4, nego će biti 2,8, ali naš trend jeste realan i jeste dobar. Sjednica je nastavljena raspravom o predlogu zakona o međunarodnim restriktivnim mjerama.